U Vinkuranskoj vali u Kanaliću završena je velika akcija vađenja legendarne olupine poznate kao Glass Boat. Olupina, kako je nazivaju Vinkuranci, bila je potopljena više od 30 godina, a za to je vrijeme postala prava atrakcija za turiste, lokalne stanovnike i zaljubljenike u podvodni svijet. Cijela akcija, koja je trajala 10 radnih dana, zahtijevala je pažljivu pripremu i stručnu koordinaciju. Vodio ju je Marko Radolović, koji je pazio na svaki korak kako bi ovaj složen proces protekao sigurno. Zapravo to je Glass Boat, više od 30 godina u moru. On je u početku bio atrakcija. Naša djeca su se igrala, plivala po njemu, gledali podmorje, ribice, ali kasnije, kako je godinama on tonuo, on je predstavlja opasnost. Bio je opasnost i za plivače, a i za plovila. A osim toga, brod je bio u plaži, u dijelu plaže i zaista je trebalo ga izvaditi. Kroz višednevne pripreme, izradu plana i korištenje teške opreme, olupina je konačno izvučena iz mora, ostavljajući iza sebe osjećaj nostalgije kod mnogih posjetitelja koji su je kroz godine dolazili posjetiti. Sad ga moraju rezati, režu ga i to se nosi u metis, tako da možda nešto i zaradimo od toga, ne samo troškove vađanja. Olupina Glass Boata teška je čak 34 tone. Brod koji je godinama mirovao na morskom dnu završit će svoju priču kao podvodna atrakcija Vinkuranske vale. Jeste li zadovoljni što nakon toliko godina konačno neko dobio sluha da se to izvadi iz mora? Napokon, dobro pitanje. Nakon toliko godina, toliko traženja, moljakanja, evo, općina na čelu s načelnikom imala sluha i da to napravi. Puno hvala, mislim, Vinkuranci i Banjolci su mu jako zahvalni. Svaka čast, stvarno, napravljen je za nas velik posao, jer to je bilo ono, povijesni problem. Koji nikako da se riješi, sad je riješeno i svi smo sretni. Ova podvodna atrakcija, sada izvađena, ostaće u sjećanju lokalne zajednice i posjetitelja kao neizbrisivi dio priče o Vinkuranskoj vali.